Marko Lete, udruga podmornih aktivnosti Rostrum iz Splita. Pa eto, već dugi niz godina imamo uspješnu suradnju sa Šibenika. Ovo je druga ovakva veća akcija, iako je bila nekolicina manjih i rado se odazivamo svaki put znači, na ovakve hvale vrijedne akcije. Ovaj teren je dosta specifičan u odnosu na klasične terene Lučice gdje se rade eko akcije, upravo zbog svoje dubine, znači gornji sloj je slatka voda Krke i već nakon 2-3 metra pada dosta strmo na dubinu od preko 20 metara. Tako da zbog toga ovo nešto zahtjevnija akcija, čak ovdje ono i ono invazivnu vrstu plavog raka, često susretnemo na akcijama, ima strelke, tako da iznenađujuće vidljivo se jako dobro. Bog, ja sam Goran, sportskog kluba Šibenik. Organiziramo ovdje akciju, ja i Kristijan Grčić. Imamo preko 70 ronilaca, mislim da je ovo najveća akcija ikad ovdje napravljena. Plus volonteri kojih ima 50-ak, čistimo ovdje ovaj dio rive, pomažu nam vatrogasci, volonteri, fucuti, očekujemo da očistimo ovdje jednu veliku, veliku količinu smeća. Rime, 80-ak ronilaca, još stotinjak ljudi koji pomažu. Masa ovo je nevjerojatno do sad, nije vjerojatno, nego je najveća akcija čišćenja podmorja na području grada Šibenika. Inicijativu Pavel Lipnik kluba, gospodina Šimića, tu je još i obojnik Akvanavis, koji su stvarno kupili ronilaca iz cijele Hrvatske, ima nekih 11 klubova, koliko znam, tako vidite, s problemima. Dosta špora što se tiče mora, čistilo se do sada, ne ovako detaljno, tako da je ovo primjer da smo više. Sve je izraženija, puno se toga promijenilo, u zadnjih 10-15 godina ljudi su postavili malo ekološki svještveni. Puno je to bilo akcija i mislim i mladih ljudi koji tu čiste, što je izuzetno dobro. Jel vam ledeno u moru? Pokušavam, ne mislim o tom. Sugestija, ali su sugestija. Pa kako se ide? Ja, ne znam. Ej,